zvanja u redak iz vjerovanja, uzašao na nebo, od onuda će doći suditi žive i mrtve. Naravno da na tome mjestu nisam bio sam, nego je neprestano bilo prisutno barem evo nekoliko grupa ljudi koji su došli napojiti svoje vjerničko biće na tom zdencu naše vjere. I zasigurno da je mnogima u glavi automatski proradila mašta, te su zamišljali kako je to bilo. Zanimljivo je da kapelica Kristovo zašašća, koja je kasnije podignuta, te se danas evo nalazi pri vrhu Maslinske gore, nije u počecima imala krov. I kada je taj podatak evo iznio jedan vodič po svetoj zemlji, automatski je jedna osoba isti čas prokomentirala, nije imala krov, jer kako bi inače Isus uzišao na nebo lupivši glavom od krov. Evo takav komentar, draga braćo i sestre, nije provokacija, a ipak možda i jest, ne bi li se uputili prema dubljem shvaćanju evo događaja Kristova uzašašća. Svetopismo Novoga Zavjeta bilježi da je toga dana Isus uzašao na nebo. Tom događaju da je svjedočilo oko 500 ljudi, kako to piše apostol Pavao u jednoj svojoj poslanici. Piše također da su se neki od tih 500 ljudi još živi, a neki su usnuli. Dakle, događaj uzašašća je sasvim istinit i lako provjerljiv. Evo tim izrazom jednom i tim izrazom da su neki usnuli, evo sveti Pavao svjedoči svoju vjeru da će se ti ljudi jednom i probuditi. Biće to po uskrsnuću. Tako za apostola Pavla, evo smrt nije prestanak čovjeka uništavilo, nego prelazak u novi život. Nešto slično kao kad čovjek zaspi pa se sljedećeg dana probudi. U Hrvatskom vladao knez Branimir, a u narodu se crkva počela pojednostavljeno nazivati crkvom svetoga spasa. Evo drugim riječima, tko uzađe na nebo, taj je spašen. Tko uzađe na nebo, taj je spašen od svih životnih nevolja i teškoća. Na mnogim vidimo nagrobnim spomenicima, to i piše, ovdje počivaju u miru. Evo, pritom nitko od pokojnika stvarno ne počiva u miru u grobu. Na nekim grobovima pak je posve stoji i krivi natpis i piše tihi dom. Jer grob nikako nije dom. Dom je mjesto gdje živi, a pokojnici ne žive u grobu. Grob je posljednje mjesto rastanka ljudi ovdje na zemlji. I tu nam se sada valja sjetiti da je Isus rekao, idem pripraviti vam mjesto u kući svoga oca gdje ima mnogo stanova. Evo u tim Isusovim riječima ističe se dostojanstvo ljudi kao najvrijednijih Božjih stvorova, jer te svoje najvrijednije stvorove ljude Bog ne napušta ni nakon usnuća za ovaj svijet, nakon završetka zemaljskog života. A stvarno je krasna i divna je budućnost ljudi kada jednom dosegnu blaženu vječnost u nebu. Evo zakratko se podsjetimo da je moguća, braćo i sestre, i posve drukčija vječnost, ne u radosti neba, nego u strahoti pakla. Kakva će mu biti vječnost, evo to svaki čovjek bira po svojoj slobodnoj volji. Na tu čovjekovu slobodnu volju mogu utjecati i razni događaji iz života, razne ponude koji se nama ljudima nude. Od Adama i Eve u raju zemaljskom pa do naših vidimo dana preko raznih medija i brojnih primjera življenja raznih poznatih ljudi našega doba. Vidimo, ponude su tu, braćo i sestre. Mi biramo, i ja, i ti. Evo, važno je zamijetiti i da onda, dok Isus odlazi u nebo, i dalje su mu na brizi srca ljudi. Zato apostoli dobivaju zadatak da ne stoje i samo gledaju, nego da se pokrenu, da se angažiraju. Neka pođu u svijet javiti, evo, ljudima tu radosnu vijest. Čiji su ljudi i kamo im je stići? Bog je stvoritelj
Bog je spasitelj i Bog želi biti trajno društvo ljudima u nebeskoj vječnosti. Pa zato i je sam Bog po Isusu postao i čovjekom. Bog je jednostavno iskustveno i kao čovjek zna kako je živjeti kao Božji stvor, kako je živjeti kao čovjek. Danas dakle, evo dok svečano proslavljamo dan Isusova povratka u nebesku slavu, pred nama je i naš kršćanski zadatak biti svjedocima Kristova života te njegove poruke mira, ljubavi i praštanja. Jedan američki vojnik, kapelan, držao je misu za američke vojnike u jednom od prekrasnih europskih crkava i tom prilikom održao propovijed. Tema propovijedi bila je biti ponos na svoju katoličku vjeru, ne stiditi se pokazati je, ne stiditi se živjeti je u svakidašnjem životu. Nakon mise, jedan od mornara, potaknut propovjeđu, prišao je kapelanu koji se nalazio pred katedrale u razgovoru s drugim vojnicima i zamoli ga: velečasni, možete li me ispovjediti? Biću radostan učiniti to, odgovori kapelan. Nakon pozitivnog svećenikovog odgovora, vojnik je skinuo kaput i kleknuo na jednu od stepenica ispred katedrale. Nemam ništa protiv klečanja, no ljudi koji ovuda prolaze bit će začuđeni, evo, tim vašim postupkom, misleći da ste nekakav čudak. Izrekao je kapelan i zbunjen je mornarovim postupkom. Ma što me briga za ljude, nego velečasni, odgovorio je mornar, neka se čude koliko hoće, ja se ne stidim ono što jesam i vjere koju ispovjedam. Evo, braćo i sestre, ovaj mornarov zanos da svjedoči vjeru može nam se činiti malo prenapuhanim, no on svakako ima pravu namjeru i ispravnu namjeru. Jer u današnjem prvom čitanju iz Dijela apostolskih čuli smo Isusa kako govori okupljenim učenicima: bit ćete mi svjedoci u Jeruzalemu, po svoj Judeji, Samariji i sve do kraja zemlje. Evo, Isusova zapovjed nije bila upućena samo apostolima, ona je upućena svima nama. Po našem krštenju i po svetoj krizmi svi smo pozvani biti Isusovi svjedoci. Svojim uzašašćem Isus privlači i uzdiže pogled svojih učenika i naš pogled također u nebeske visine, kako bi nam pokazao da je odredište našega hoda Otac. Sam nam je kazao kako odlazi pripraviti nam mjesto. Ali Isus istodobno ostaje prisutan i djelatan u ljudskoj povijesti po snazi i darovima svoga duha i nalazi se uza svakoga od nas. Blizu nam je, prati nas, vodi nas, uzima nas za ruku, pridiže nas kada padnemo. Iako ga očima ne vidimo, On jest tu s nama. Evo, draga braćo i sestre, vjerujete li vi to da je Isus tu sada uz nas prisutan? Isus, odlazeći u nebo Ocu, nosi jedan dar, a to su, braćo i sestre, ono što je čovjek mu napravio, a to su njegove rane. Cijelo mu je tijelo obnovljeno, glatko, bez ožiljaka, ali ostavio je rane. I kada dođe pred Oca, kaže: pogledaj, Oče, ovo je cijena tvoga oproštenja koje daješ. I kad Otac vidi te Isusove rane, uvijek nam oprašta. Ne zato što smo mi dobri, nego zato što je Isus za to platio. Gledajući Isusove rane, evo, Otac kao da postaje još milosrdniji, još veći. I to je velika stvar koju Isus danas u nebu za nas čini. Ne bojte se, braćo i sestre, dakle, tražiti oproštenje. On uvijek prašta, gledajući rane Isusove. Isus je prisutan i po crkvi koju šalje da nastavi njegovo poslanje. Evo, u današnjem evanđelju Isus reče: propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Propovijedanje je ono što smo dakle uz svjedočenje dužni činiti. Propovijedanje radosne vijesti koju Isus donio nije pridržano samo i jedino za nas svećenike, redovnike, redovnice,
propovjedanje radosne vijesti odgovornost je u kojoj nam valja svima svjedočiti. A i primili smo, braćo i sestre, dva sakramenta koje nas upravo na to vezuju, krštenje i krizmu. Ono nas dovodi do pitanja kako može prosječan vjernik propovijedati o Isusu Kristu u današnjem svijetu kad nema izobrazbe za to. Evo, dopustite mi da pripovjedim jednu zgodu o jednom prosječnom vjerniku koji je znao kako propovijedati. Rudolf Noris bijaše vrlo savjestan, ali ujedno i vrlo povučen mladić. Bilo mu je vrlo teško razgovarati s ljudima, ali kada se radilo o religioznim pitanjima, onda nije imao problema. Jednoga dana pala mu je na pamet jedna ideja, jer je, budući da je puno čitao, bio upoznat s malim katoličkim brošurama i priručnicima koji su se mogli naći u katoličkim knjižarama. Odlučio je da će dio svoga mjesečnog džeparca ostavljati za brošure i priručnike. Nakon što bi nabavio izvjestan broj određenih brošura, rasporedio bi ih po mjestima gdje su se ljudi zadržavali. Po čekaonicama, kolodvorima, hotelskim predsobljima, školskim hodnicima te gradskim kavanama. Jednoga dana, nakon više mjeseci, jedna mlađa žena koja bijaše kućni prijatelj sa Rudolfovim roditeljima, rekla im je kako se obratila teko kako se njezin muž ponovno vratio u krilo katoličke crkve. Sve je počelo s brošurama, reče ona, koja sam našla u nekoj bolničkoj čekaonici. Braćo i sestre, zamislite kakva je sreća obuzela Rudolfovo srce nakon što je doznao kako je jedan od njegovih brošura učinila čudo. Dovela jednu osobu do Krista. Evo, dragi vjernici, zgoda sa Rudolfovim na neki način, evo, ističe vrlo važnu činjenicu u vezi sa navještajem radosne vijesti. Ona nam govori da postoji bezbroj načina kako se to može učiniti. Neki od nas to čine, evo, više na direktan način, neki na manje direktan način. Više direktan način bilo bi činiti nešto, evo, što je učinio Rudolf ili tomu slično. Manje direktan način bio bi put, evo, dobrih primjera, molitve, karitasa, redovnog pomaganja svoje župne crkve, te tihog ustrajnog pomaganja misionara, misionarki. Svetkovina uzašašća gospodinova, braćo i sestre, evo, jedna je od važnijih svetkovina u liturgijskoj godini. To je razlog zašto se ona slavi svečano. Svetkovinu gospodinova uzašašća, evo, usporedio bih, braćo i sestre, s predavanjem štafetne palice od jednog trkača drugomu, evo, za vrijeme one utrke, štafete na 4x400 metara. Na ovaj dan, evo, prije nešto više od 2000 godina, Krist gospodin predao je zadatak uspostavljanja kraljevstva nebeskog na zemlji svojim apostolima, svojim učenicima i svima nama. Evo, način na koji su apostoli i učenici u svoje vrijeme nastavili Isusovo započeto djelo, bilo je preko neustrašivog svjedočenja koje je vrlo često završilo mučeničkom smrću. Pa evo, sjetimo se samo onih bezbrojnih koji su bili predani divljim zvijerima samo zbog toga jer su vjerovali u Isusa Krista, jer su svojim životima svjedočili da postoji nešto nakon smrti. Pa evo, ovo mjesto na kojem se mi danas nalazimo i kada svake godine slavimo ovu svetkovinu ovdje ispred crkve Svetoga Spasa, upravo nam govori ne samo kroz povijesne prilike, nego kroz same ostatke koje vidimo vlastitim očima, koje nalazimo onima koji su svoju kršćansku vjeru svjedočili, svoje živote darovali za tu vjeru. Evo, način na koji ja i ti možemo nastaviti Isusovo započeto djelo na zemlji također je preko svjedočenja. Sjetimo se Mornareva svjedočenja, te Rudolfova neustrašivog propovijedanja. Oni su učinili ono najbolje što su mogli i znali. Braćo i sestre,
Svetkovina Gospodinova uzašašća stavlja pred nas dvostruku odgovornost, dvostruki zadatak. To je svjedočiti i to je navještati. Kako će tko od nas odgovoriti na ove zadatke? To je na nama koliko ćemo se otvoriti poticajima, nadahnućima Duha Svetoga, branitelja i tješitelja. Stoga vjernik na ovom darovanom hodočašću ima jedan veliki zadatak, a to je da zemlju učini nebom. Ne zuriti uprazno, već kroz predanje izvršiti poslanje koje nam je ostavio Gospodin. Evo, nama je danas u prvom čitanju rečeno da nije naše znati vremena i zgode koje je Otac podredio svojoj vlasti, nego da se Bogu obraćamo svim svojim bićem. Rečeno nam je da se držimo pravila koje nam razum i vjera kazuju, a to su: ne možeš zlo raditi, a dobru se nadati. Ne možeš Boga psovati ili ga se odreći i misliti, ma nije to ništa. Ne možeš prezirati svoje roditelje, očekivati blagoslovu radu i misliti, bit ćeš sretan kao otac ili kao mati. Ne možeš pobaciti djecu, Božja stvorenja, i očekivati od Boga da te prati sreća. Ne možeš ljenčariti i nadati da ćeš proći u školi, na poslu, u životu. Ne možeš svoje osobne interese pretpostaviti općima i čekati da te općinstvo nagradi na ponovnim izborima. Evo što Isus od nas očekuje. I evo što nam zna da činimo kako bismo se spasili i drugima pomogli. Pa će izostati njegova kazna ili izliti se na nas njegov obilan blagoslov. Braćo i sestre, ukoliko ne postanemo mi njegove ruke koje donose dobro čovječanstvu, nismo izvršili poslanje. Ako nismo mi pohodili bolesnike i utamničenike, nije se izvršilo djelo milosrđa i spasenja. Ako mi ne vidimo svojim očima ono što je potrebno drugima, e tada smo zakazali i ostavili Krista po strance. Ako oni koji nam prilaze na nama ne vide lice Krista živoga, tada je naš vjerski život obična farsa i fasada. Ako se na našim usnama ne čuje molitva, ništa od našeg vršenja zakona, ako smo ostali nijemi u zaštiti čovjeka i čovječanstva, ma nema blagoslova u nama. Besplodan vjernik je truli vjernik koji iscrpljuje uzaludne resurse i nikad ne donosi ploda. Evo, svetkovina Gospodinova uzašašća poziva nas da se izdignemo iznad zemlje kako bi postali jedno u zajedništvu s Bogom, jer Isusovo uzašašće naše je usmjerenje prema ostvarenju našeg života koji nas vodi prema cilju vječnog spasenja. Samo preko vjernika, evo, Isus postaje, braćo i sestre, fizički vidljiv. Nemojmo se bojati postati kristolik. Oni koji su nadišli sve strahove jer su prolazni. Evo, ostanimo on koji svete posvećuje. Pođimo, propovjedajmo, jer on je Bog, svetac Izraelov, koji nas čuva i brani, koji nas vraća smisao života i ulje, posvetnu milost ljubavi, kojom preko nas obnavlja lice zemlje. Braćo i sestre, pustite Duha Svetoga u kojoj se, evo, jučer smo započeli devetnicu, da vam pomogne kako bi se i u vašem životu sve zemaljsko proželo nebeskim. Živite radosno iščekujući Isusov novi dolazak i vlastiti dolazak. Isusove riječi, evo, koje je uputio okupljenom mnoštvu u svojoj propovjedi na gori, upravo u njima nekako nalazimo posebno značenje koje se lijepo uklapa u današnju proslavu uzašašća. Vi ste sol zemlje, ali ako sol obljutavi, čime će se osoliti? Nije više ni zašto, nego da se baci van i da ljudi po njoj gaze. Vi ste svjetlo svijeta. Ne može se sakriti grad što leži na gori. Tako neka svijetli vaša svjetlost pred svim ljudima da vide vaša dobra djela i proslave Oca našega koji je na nebesima. Braćo i sestre,
budimo sol zemlje, budimo svjetlo svijeta, budimo Kristovi svjedoci, budimo vjerovjesnici radosne vijesti, jer će nam se uloženi trud i vrijeme stostruko vratiti u Kraljevstvo nebeskome. Stoga, evo nekoliko pitanja svima nama na promišljanje. Jesmo li zahvalni Isusu za dar lomljenja kruha, svete mise, i zašto većina današnjih kršćana tako rijetko dolaze u hram zahvaliti Bogu? Usporedimo koliko vremena, evo dnevno, tjedno, mjesečno, provedemo gledajući za Isusom u Bibliji, u crkvi, u svetohraništima, a koliko gledamo u TV ekran, internet, pametan telefon, na kojim mi mjestima, u kojim trenucima, tijekom dana mislimo na Isusa, gdje sve razgovaramo međusobno s njim, na poslu, na ulici, u kafiću, na šetnji, na hodočašću, u obitelji, u crkvi, jer po tome se vidi koliko je nama to Isus važan. Jer prema opisu svetoga Luke, što su apostoli radili, o čemu su oni razgovarali nakon uzašašća, njih 11 apostola, zajedno sa Marijom i drugim ženama, kaže, bili su jednodušno postojani u molitvi. Dakle, muškarci su predvodili molitvu. Pa zašto i danas kršćanski muškarci ne predvode molitvu i iz usta im lakše izlazi psovka nego molitva? Te zašto ćemo ih prije naći na svim drugim mjestima nego u prvim redovima u crkvenim klupama? Podsjećam vas kako su apostoli, braćo i sestre, bili također organizirali prve demokratske izbore u crkvi, i to pred oko 120 ljudi, i bio je to izbor apostola Matije umjesto Jude među 12, a nije bio biran ni za zastupnika u saboru, ni za predsjednika, ni za premijera, ni za župana, ni za gradonačelnika, nego zato da, kako je Isus rekao, bude svjedokom njegova uskrsnuća, što je poslanje svakoga kršćanina. Stoga svima nama na ispit savjesti. Koliko mi doista, evo svojim riječima, svojim djelima i cijelim svojim životom svjedočimo Isusovo uskrsnuće, to jest koliko očitujemo da je Isus živ. Od koga ili od čega mi očekujemo spas, ako nam Spasitelj nije najvažniji? Zar će našem narodu, evo koji izumire, Europska unija, NATO, politika, sport, show, zabave, biti spas ili spasovo? Ma u koga mi vjerujemo? Evo, braćo i sestre, za kraj, pripovijeda se za nekoga dječaka da je sanjao kako ga anđeo odnosi na nebo. Na putu kojim su letjeli, činilo mu se da su stalno vrlo blizu zvijezdama, a istovremeno im je zemlja bila jako blizu. U dječaku je to izazvalo neko stanovito nesnalaženje i uzbuđen, pa upita anđela, koliko smo još daleko od neba? Tada mu anđel odgovori, nebo nije gore visoko, nije dolje duboko. Ono je u tebi. Nebo je doista u nama. Anđeo je to dječaku protumačio sa sjemenkom u kojoj bi moglo nastati golemo stablo. Sve ovisi o tome hoće li sjemenka biti u uvjetima koje će joj omogućiti da uzraste i naraste ili ne. Bog sa svoje strane sve od sebe daje, ali i od nas očekuje da i mi činimo svoj dio. Evo, jučer smo slavili blaženog Ivana Merca i ovako s ovim riječima završavam. On kaže, budimo junaci, žrtvujmo sekundu ovoga života da uđemo u beskonačno nebo. Odricanje i Euharistija su putovi koji nas vode prema vječnosti